Nalazimo se pred nekoć velebnom, nedovršenom sveučilišnom bolnicom u Zagrebu, koja danas, kako vidite iz ovih vizura, izgleda kao izvrsna scenografija za postapokaliptične, distopijske, znanstveno-fantastične filmove. Nažalost, to je trebao biti vrhunski bolnički centar za čitavu sjevernu Hrvatsku, koji nam i dan danas nedostaje u Zagrebu i okolici. Znamo kakva je situacija sa listama čekanja, bolničkim krevetima i tako dalje, bolnicama u Zagrebu. Zadnjih nekoliko desetljeća se bolnice više ne grade, ali zanimljivo je vidjeti kakve veze zapravo ima ova tužna priča o nedovršenoj sveučilišnoj bolnici koja treba biti veliki, veliki centar na korist svim Zagrepčanima i okolice, zapravo onda i čitavoj Hrvatskoj. Odluka da se gradi sveučilišna bolnica nije donesena na način kako se to radi danas, tako da to odluči gradonačelnik, odnosno gradska uprava, i čak i kad ljudi prosvjeduju, pa kada imate situaciju recimo sa prosvjedom na Savici, gdje je 77% ljudi protiv izgradnje crkve, 77% ljudi koji tamo žive na Savici, ili recimo kada imate na Cvjetnom trgu, kada se gradio Horvatinčićev centar, kada isto bilo masovno nezadovoljstvo i opet se to izgradilo. Ova bolnica zapravo drugačije počela. Naime, 1982. je bio referendum, zagrebački referendum, gdje su ljudi glasali i željeli da se gradi sveučilišna bolnica, i 87. 5 godina kasnije to na referendumu potvrđeno. Dakle, imali smo situaciju da se glasalo na referendumu hoće li se graditi ne trgovački centar, ne crkva, nego bolnica. Dakle, nešto je od koristi za sve Zagrepčane i Zagrepčanke. Zašto to izgleda danas čudno? Naime, danas se to tako ne radi. Kao prvo, mi u Zagrebu nismo imali u zadnjih 25 godina niti jedan referendum. Dakle, 90. nije uopće se ne govori o referendumima. Dakle, bilo ih u nekim drugim mjestima. Postoji institut lokalnog referenduma. Međutim, zakon je tako napravljen da trebate imati, recimo, za ulazak u Europsku uniju nije trebalo biti izlaznost 50%, pa smo ušli bez toga. Ali recimo, kad se u Dubrovniku glasa o Srđu, onda treba biti izlaznost 50%, što je jako teško naravno postići, i onda tu u principu sve pada. Bilo je više takvih primjera u Hrvatskoj. To dakle ne funkcionira, iako bi bilo zapravo normalno da o takvim odlukama koje se tiču svih nas, svih stanovnika Zagreba, da o tome odlučujemo svi. Još jedna stvar je zanimljiva. Danas navodno svi se hvastaju time, živimo u demokraciji, ali zašto onda tako nezamislivo? Zašto 90. na ovamo nije, zapravo 87. na ovamo nije bilo niti jednog referenduma u Zagrebu? Zašto nismo odlučivali o tome što ćemo raditi s našim novcem? Dakle, imamo takve primjere, recimo poznati model brazilskog Porto Alegre, gdje imamo takozvani participatorni proračun, gdje ljudi odlučuju o dijelu budžeta šta će se graditi, kakvi parkovi, bolnice i tako dalje. Toga kod nas nemamo. Ako pogledate s druge strane, dakle, danas živimo tobože u demokraciji, ne možemo o tome odlučivati, nego možemo samo birati nekog gradonačelnika koji će u ime nas odlučivati 4 godine što će se raditi. A s druge strane, u doba koje se danas, možemo ga naravno opravdano kritizirati, što god o njemu mislili, dakle u doba socijalističkog mraka, imali smo ne jedan nego dva referenduma o tome da se gradi bolnica. Kako je to moguće? Dakle, se u doba koje navodno nije bilo demokratsko, i naravno može se kritizirati jer dosta stvari nije bilo demokratsko, da smo imali referendume o tem, a danas je to zapravo nemoguće. S druge strane, ako pogledamo kad dolazi do zaustavljanja ovoga projekta, dakle kad se prestala graditi bolnica, ona se nije prestala graditi, dakle ne može se reći da je to nekakav jedan od propalih projekata socijalizma, jer je zapravo bolnica se prestala graditi 1992. Dakle, nakon što je već prethodni režim pao, nova vlast nije pokazala interesa da se uopće taj projekt ostvari, i danas zapravo stanovnici u Zagrebu zbog toga pate. E sad, kako je to zapravo ima veze sa lokalnim izborima? Naravno, teško je očekivati da se ovaj projekt može spasiti, dakle to bi bilo sada nerealno, vjerojatno i nemoguće, međutim možemo isto ga izvući neke zaključke. Dakle, ako se moglo 82. i 87. glasati o tome što će se raditi u Zagrebu, hoćemo li graditi bolnicu ili nešto drugo, ili se neće ništa graditi, zašto bi to danas bilo nemoguće? Zašto danas ne bismo mogli izravno odlučivati na referendumima, pogotovo što danas imamo i mogućnosti, recimo, da se to elektronički obavlja. Dakle, znamo da mnogi, recimo, plaćamo bankovne račune, da plaćamo preko mobitela, kompjutera i tako dalje. Zašto se to ne bi moglo učiniti i sa, znači, odlučivanjem na lokalnoj razini? Dakle, tu jednostavno nema razloga zašto se to ne bi moglo učiniti. Jedini su razlozi u političkim elitama kojima to ne odgovara. Dakle, one žele imati što veću vlast u svojim rukama i ne žele propustiti zapravo stanovnicima da sami odlučuju o tome što misle da bi se trebalo raditi.
Pa onda imamo slučaj poput Savice ili Cvjetnog trga, gdje zapravo na Savici 77% ljudi je protiv izgradnje crkve u središnjem parku, na središnjoj livadi u Savici. I svejedno, evo sad se tek pred lokalne izbore to može zaustavilo, vidjet će se što će s time biti. Dok u drugim slučajevima, dakle, recimo u primjeru Cvjetnog trga, je unatoč velikom protivljenju Zagrepčana i Zagrepčanki, je na kraju taj Horvatinčićev centar izgrađen. Ono za što se trebamo boriti, ono za što se Radnička fronta bori, nije da se pokloni glas nekome pa da on odlučuje o ime svih 4 godine i da zapravo nikome ne odgovara, osim na sljedećim izborima, gdje naravno imamo moć novca, medijske kampanje i tako dalje, ljudi već zaborave od svega toga što se radilo, nego da se izborimo za sistem u kojem ćemo bitnim stvarima i o stvarima kojima ljudi žele odlučivati, kao što, na primjer, stanovnici Savice žele odlučivati o tome kako će izgledati njihov kvart, da se o tome, da se stvori sistem u kojem će se moći o tome izravno glasiti, u kojem će ljudi izravno moći odlučiti što žele u svome gradu raditi. Nažalost, ono što danas imamo kao posljedica sistema u kojem živimo je, dakle, ove tu post-apokaliptične vizure koje se, da bi simbolika bila veća, se nalaze u blizini. Tu je, dakle, hram kapitalizma koji imamo, znači veliki shopping centar, arena centar, dvorana koja je velika sportska dvorana koja je građena, opet čitav niz ih je izgrađen širom Hrvatske i čitav niz ih je zapravo danas nepotreban. Dakle, to je odraz politika kakvu danas imamo, umjesto se grade bolnice, grade se shopping centri, sportske dvorane, crkve koje ljudi ne žele i tako dalje. Ono za što se mi trebamo izboriti, dakle, da možemo izravno odlučivati i da zapravo odlučujemo u svom interesu kakav god on bio.